odvjetništvo Republike Hrvatske samostalno je i neovisno pravosudno tijelo koje je ovlašteno i dužno postupati protiv počinitelja kaznenih djela i drugih kažnjivih djela. Oduzimati gospodin Ivan Turudić, koji se dokazao svojim dosadašnjim radom i iznimno bogatim iskustvom u pravosuđu, voditi ovim načelima u svojem budućem radu i djelovanju u državnom odvjetništvu. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava Republike Hrvatske. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti ponašati u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. Međunarodnih ugovora i zakona. Međunarodnih ugovora i zakona. Skrbiti o zaštiti ljudskih prava i jednakosti svih pred zakonom. Skrbiti o zaštiti ljudskih prava i jednakosti svih pred zakonom. Promicati vladavinu prava i ugled državnog odvjetništva. Promicati vladavinu prava i ugled državnog odvjetništva. Te štititi jedinstvenost, suverenitet i pravni poredak Republike Hrvatske. Te štititi jedinstvenost, suverenitet i pravni poredak Republike Hrvatske. Hvala vam i molim vas da sada... Sam tekst ove svečane prisege koje sam ponavljao za vas, za vam, gospodine predsjedniče, je zapravo način i modus na koji ću obnašati svoju dužnost. Imenovanje za glavnog državnog odvjetnika učinili ste mi veliku čast i naravno to shvaćam kao jako veliku obavezu i dat ću sve svoje ljudske moralne i stručne kapacitete da tu dužnost obnašam u skladu sa Ustavom, međunarodnim ugovorima i zakonom, časno i pošteno.